you very much indeed. Finally, Mr. Stier. Hvala gospodine predsjedniče. Evo, u kontekstu kaosa u Egiptu događa se još jedna stvar, a to je progon kršćana. Prema Human Rights Watchu 40 crkava je napadnuto ili uništeno od sredine kolovoza na ovamo. Djeca su napadnuta nakon satova vjeronauka, nedavno jedna djevojčica čak je i ubijena. No, s druge strane događaju se i neke geste humanosti i solidarnosti, kao što je na primjer jedne žene muslimanske vjere u mjestu Bani Suef južno od Kaira, koja je spasila katoličke časne sestre od napada ekstremista kad su upali u katoličku školu. Sve ovo europska javnost, ali nažalost i europska politika ne daje važnost koju ima niti pozornost koju zaslužuje. I zato evo od visoke povjerenice i ja tražim jednu snažniju reakciju kad je u pitanju progon kršćana u Egiptu, ali isto tako u fondovima koji se koriste za pomoć ljudima u Egiptu da se upravo gradi na ovim primjerima gdje se pokazuje da je moguć dijalog između vjerskih zajednica. Hvala. Thank you very much. I'm only going to call those who've been here since the beginning of the debate for Catch the Eye. First, Mr. Lisek. You have the floor, 1 minute. Christoph, where are you? Thank you.